Halo, Halo, gdje gori? imam ti nešto važno za reći. Je li neka loša vijest? Odobrene su nam pare za početak novog filma. Jupi! Pucam, prave puške nema. Lažem, kradem i u džep sve spremam. Prečar sam od pamti vijeka, za me nema lijeka. Bolje pucam nego ministar. Bolje pucam nego ministar. Čuo sam pucnem. Imaš sve uvjete da postaneš ministrica. Dobra ideja, ali nemam sve uvjete, ne znam još krast. Jupi, jupi.